U ime Skupštine grada Subotice svim sugrađanima želim srećnu novu godinu. Želim vam dobro zdravlje, uspjeh u svakodnevnom životu i snagu za ostvarenje svih vaših ciljeva. Budite ponosni na ono što ste postigli i radujte se svakom, pa makar i malom uspjehu. Izazova naravno uvijek ima. Naš svijet je opterećen mnogim problemima. Zato svojim angažovanjem u javnom životu činimo sve da naš grad bude mjesto gdje je dobro živjeti. U novoj godini novim zadacima ćemo isto tako pristupiti. Neka nam u godini koja slijedi istrajan rad donese dobre rezultate u službi ličnog i kolektivnog prosperiteta. Srećna nova 2024. godina.